Ja sam izvanredna profesorica Katarina Lisak-Jakopović, radim na Prehrambenom biotehnološkom fakultetu i pročelnica sam laboratorija za tehnologiju mlijeka i mliječnih proizvoda. Danas ćemo vam napraviti jedan tip sira koji je karakterističan za sjeverozapadnu Hrvatsku, ali i šire, a to je kuhani sir. Znači, uz pomoć moje tehničarke Snježane Šimunić pokazat ćemo vam kako možete bez problema u svojim domovima napraviti kuhani tip sira. Kuhani sir je vrlo popularan sir zadnje vrijeme zato što se naziva sirem dodane vrijednosti, a sir je dodane vrijednosti zato što osim samog kazeina u tom siru imamo i proteine sirutke. Proteini sirutke su uklopljeni u kazeinsku mrežu i zbog načina proizvodnje samog tog sira, a to ćete vidjeti prilikom same proizvodnje sira. Ono što je ključno i što je najbitnije na početku odabrati dobru sirovinu. Dobra sirovina, znači dobro mlijeko, može se raditi iz bilo koje vrste mlijeka. Najčešće se proizvodi iz kravljeg mlijeka. Mlijeko za proizvodnju bilo bi dobro da nije sterilizirano, znači da je samo pasterizirano ili čak sirovo mlijeko. Sirovo mlijeko se može uzeti isto tako zato što sam proces proizvodnje teče tako da se mlijeko zagrijava na 95 stupnjeva pa se bez bojazni može i sirovo mlijeko koristiti za proizvodnju takvog tipa sira. Isto tako i pasterizirano mlijeko. Znači sterilno mlijeko nikako nije dobro za proizvodnju takvog tipa sira. Znači proizvodnja je vrlo jednostavna. Stavi se određena količina, najbolje oko 5 litara mlijeka, jer onda se dobije oko 650 do 700 grama kuhanog sira. Znači 5 litara mlijeka se stavi u inox posudu, lonac običan, može se staviti na štednjak i zagrijavati na temperaturu otprilike 90 do 95 stupnjeva Celzijevih. Kako znate da ako nemate termometar koji možete provjeriti tu temperaturu, možete znati na način kad se počinje mlijeko lagano pijeniti i kad se počinje isparavati. Onda znate da ste postigli temperaturu otprilike 90 do 95 stupnjeva. U tom trenutku, kada postignete temperaturu, možete maknuti s plamena taj lonac s mlijekom i dodate u njega ocat. Znači običan alkoholni ocat koji se može kupiti u bilo kojem dućanu. Doda se ocat i dodaje se količina otprilike 2% na količinu mlijeka. Znači preračuna se koliko vam treba za količinu mlijeka koju vi pripremate, odnosno koju ste zagrijali. Kada se doda ocat, sve se lagano pomiješa i vidi se da se mlijeko onda zgruša. Znači nastane nam gruš, nastanu te pahulje gruša koje se nalaze u sirutki, oko njega se nalazi sirutka. Nakon što se to pomiješalo, lagano pomiješalo, pustimo taj gruš da nam miruje neko vrijeme. Nakon 15 minuta otprilike mirovanja dodamo sol, isto se dodaje 2% soli na količinu mlijeka, dodamo sol, dobro sve skupa pomiješamo i isto tako pustimo da miruje jedno 10-ak minuta. Nakon toga, nakon što je odmirovalo, dodajemo gruš, uzimamo sa zaimačom ili kupljačom, kako ko to naziva, uzmemo i stavimo u cjedilo. Ocijedimo dobiveni gruš i stavimo odmah u kalup. Ono što je bitno kod kuhanog sira je da odmah čim se ocijedi sirutka iz gruša, odmah stavljamo u kalup. Vrlo je bitno da cijelo vrijeme bude taj gruš topao, jer čim se ono hladi, više se ne može oblikovati u sir. Znači mora biti vruć cijelo vrijeme. I onda s tom gazom iz cjediljke prebacimo u kalup i u kalupu taj sir tještimo. Znači pritisnemo s nečim da bi ostatak sirutke izašao van. I dok nam se taj sir u potpunosti ohladi pod tim teretom, pod tom prešom, sir je već gotov za konzumaciju. Znači to je vrlo je brza priprema ove vrste sira, jako je brzo gotov, može se konzumirati odmah nakon hlađenja. Ono što je još karakteristično za ovaj tip sira je da se mogu dodavati u njega različiti začini. Znači može se dodavati crvena paprika, može se dodavati vlasac, mogu se dodavati čvarci, bilo što god vam odgovara može se dodati u
sam taj sir. Začini se dodaju u trenutku kad se doda poslije octa i soli. Znači kad već imate gotov taj gruš u sirutki, dodamo začine, sve zajedno lijepo promiješamo i onda ocijedimo u samom tom našem kalupu. Evo, nakon opisa kako se radi kuhani sir, možete vidjeti kako nakon samo nekoliko sati možete bez problema dobiti kuhani tip sira. On izgleda ovako.